recimo slučaj Zambija, s jedne strane imamo obitelji, djece koje su već posvojene iz Konga, koje kažu da se osjećaju stigmatizirano, da je puno govora mržnje. S druge strane imamo dakle i ideološke prozirke i prijave prema ljudima koji su tamo uključeni zbog njihove transrodnosti, kako bi to rekli? Pa prije svega žao mi je djece i žao mi je ljudi koji se bore s neplodnošću. I za to treba imati razumijevanje. Ljudi koji se bore s neplodnošću prolaze jedan težak put i njihova želja da imaju djecu je jako velika i to je nešto što treba razumjeti. I kada se nađu u ovakvoj jednoj situaciji, država treba naći načina kako da im pruži svu moguću adekvatnu pomoć, ali preduvjet je da djeca u tom postupku ne budu iskorištavani. Ako treba mijenjati zakone, treba mijenjati zakone. Treba bolje definirati očito u Hrvatskoj neke stvari. Socijaldemokrati i ja osobno bili smo prvi na tragu i na obrani slobode izbora, modernih, progresivnih vrijednosti. Sjećate se da smo daleko i puno prije i same vlade i HDZ-a mi upravo predložili i poslali u proceduru i ja osobno, tad kao predsjednik SDP-a, nekad velike i moćne stranke, danas barem onog što je od njega ostalo, ostataka, dakle poslali smo u proceduru Istanbulsku konvenciju prije nego što je to uradio HDZ iz jednostavnog razloga, zato jer smo bili svjesni da treba mijenjati društvo i da treba omogućiti taj korak naprijed, da se ljudi koji se osjećaju drugačije, pa i po tom rodnom opredjeljenju ne stigmatiziraju. I to je nešto što je normalno, što je postalo jednostavno normalno i nešto oko čeg ćemo u narednim godinama puno razgovarati u hrvatskom društvu, ali prije svega uvjet je za posvajanje djece, sigurnost djece, da sve bude po zakonu i da ne bude nikakve proceduralne greške kad je u pitanju posvajanja te djece. Hrvatska je u dobroj mjeri još uvijek konzervativna i kad se posvoje dijete iz Afrike, mnoga djeca su nažalost stigmatizirana, no kao što primjećujete, Hrvatska ima kronični nedostatak radne snage, dakle nama fali samo ove godine 35.000 radnika u turističkom sektoru. Ti radnici neće doći niti iz Srbije, neće doći niti iz Bosne i Hercegovine, neće doći iz Makedonije više, te zemlje su isto presušile. Doći će ljudi koji su malo drugačije nijanse kože i to će za jedno 10-15 godina u Hrvatskoj postati normalno, zato jer ćemo svi biti miješani. Na to vrijeme ćemo se morati naviknuti, zato jer činjenica je da je hrvatska vlada, odnosno hrvatska država sa svojom pogrešnom politikom koju je upravo vodila prema mladima, otjerala velik broj mladih ljudi iz zemlje, da imamo negativnu stopu nataliteta i da zapravo na taj način cijelo vrijeme gubimo stanovništvo. I mi potrebe za ljudima koji rade, pogotovo koji nose turistički sektor, a znamo da je turistički sektor zamašnjak hrvatske industrije, nažalost, ja ću reći nažalost zato jer je isključivo jedan i tu treba diversificirati ekonomiju, ali nažalost Hrvatska to ne radi, imat ćemo sve više potrebe za stranim radnicima.